U Koprivnici sudar dvije ekipe koje su na vrlo dobar način krenule u prvenstvo. Slaven Belupo je jedna od tri preostale momčari koja još nema poraz ove sezone, dok Osječani unatoč jednom porazu prvih pet kola u Podravinu dolaze sa bodom prednosti odnosu na svoje večerašnje domaćine. Osijek na pobjedu u Koprivnici čeka već više od 9 godina. Naime, zadnji su put ovdje slavili u svibnju 2007. Nakon čega u 14 utakmica Slaven Belupo bio dominantan sa 12 pobjeda, od kojih i dva prošle sezone. Slaven s Makedoncem Ivanovskim u vrhu napada. Na lijevoj strani prvi put ove sezone u početnoj postavi je Goran Zakarić, dok Željko Kopić ne može računati na pokrivača i Međimoreca. Osijek sa dvojicom napadača Peroševićem i Jupijem, koji je prošle sezone bio prvi Slavenov strijelac, a večeras je najveća prijetnja svojim dojučerašnjim suigračima, s kojima je igrao prva četiri kola ove sezone. Slaven otvara susret prilikom u 9. minuti. Ivanovski proigrava Gorana Zakarića, čiji udarac završava u bloku. Minutu kasnije je još bolja prilika za domaću momčad. Kristensen sjajno pronalazi Ivanovskog, no makedonski se napadač ne snalazi dobro pred vratima Zvonimira Mikulića. Evo i Osječana u 13. minuti. Opasan pokušaj Josipa Kneževića, u korner je skrenuo vratar Antun Marković. Nakon toga zatišje sve do 31. minute, kada pokušava iz daljine danas raspoloženi Ivanovski, ali Mikulić je siguran. U 39. minuti ponovno svoj udarac isprobava Knežević. I onda 41. minuta. Ivanovski pada u kaznenom prostoru u dvoboju s osječkim branićem Lukićem. Sudac Duje Struka najprije ne pokazuje ništa, no nakon konzultacije sa svojim drugim pomoćnikom Dražinom Mandirom pokazuje na 11-terac za Slaven Belupo. Mirko Ivanovski je namjestio loptu i sigurno zabio za 1-0. Treći pogodak sezone makedonskog napadača koji ovoga ljeta stigao u Koprivnicu. Odmah na početku drugog poluvremena Osječani traže jedanaesterac zbog igranja rukom Jovičića. U 54. poništen pogodak Osijeka u zaleđu je Muzafer Ejupi. Ali 4 minute kasnije sve je ispravno. Boban nalazi Ejupija koji zabija u drugoj utakmici u dresu Osijeka. Ejupi ne slavi pogodak iz poštovanja prema svojoj bivšoj momčadi. U 66. minuti preokret u Koprivnici. Dino Štiglec je odlučio odigrati povratno za svog vratara, ali nije primijetio da je Marković krenuo naprijed. Auto gol i Osijek vodi. Samo minutu kasnije Osijek je mogao povećati vodstvo. Josip Knežević idealno upošljava Jupija, no Marković je dobro intervenirao. Željko Kopić je u nastavku promijenio cijelu svoju napadačku liniju. Jedan od tih igrača koji su ušli u nastavku zabija u 83. minuti. Stefan Savić za 2-2. No tih 2-2 na semaforu je stajalo samo 2 minute. U 85. Savić gubi loptu, a Petrović pronalazi Jupija. I Osijek opet vodi. 3 pogotka Jupija u 2 utakmice za Osijek.
Slaven je do boda pokušao doći u 87. minuti, ali Dominik Radić puca preko gola. Slaven Belupo Osijek 2-3, Slavenu prvi poraz, a Osijeku četvrta pobjeda. Četiri pobjede u gostima, četiri utakmice, nemam tu šta filozofirat. Jako teška utakmica, sa dosta problema s naše strane. Prvo poluvrijeme smo ušli onako, rekao bi, prilično bojažljivo. Slabo smo se kretali bez lopte, ali evo, na poluvrijeme smo normalno razgovarali, nije bilo nikakve povišene tenzije, znali smo gdje su nam problemi. Te stvari smo vrlo brzo ispravili, zabili tri lijepa gola, u stvari dva lijepa, jedan. Sami sebi zabili dobro, imali smo još neke šanse prvo i drugo poluvrijeme da ih nismo izrealizirali. Uglavnom, ništa, idemo dalje. Za gledatelje, odlična utakmica, na kraju smo poraženi, sigurno da ne mogu biti zadovoljni. Napravili smo previše grubih taktičkih pogrešaka da bi dobili utakmicu. Prvo poluvrijeme smo odigrali jako dobro, na jako visokom intenzitetu, taktički disciplinirano. Kažem, drugo poluvrijeme smo jednostavno ušli u probleme i tu je Osijekova kvaliteta došla do izražaja i sigurno da ostaje žal za ovim porazom jer je posljedica zaista ovoga grešaka koje nam se ne bi smjela događati.